U ove rane jesenske večeri posebno je radost sjesti, promatrati kišu, zlatne boje jeseni i uživati u najljepšim stihovima naših hrvatskih pjesnika. S vremena na vrijeme u povijesti se vjerovalo da je najbolje pjesnike birao i nadahnjivao sam Bog, no prava su rijetkost pjesnici koji uvode nova uvjerenja, gledišta i stil u književnost i koji smatraju da je prava umjetnost razlikovati se od uobičajenog, od tradicije i svih ostalih. Prema Šimiću, umjetnost služi za pronalaženje dubljeg smisla čovjekova postojanja. Umjetnost se ne iskazuje u ljepoti, već u ekspresivnosti. Pod utjecajem ekspresionizma postaje žestok protivnik tradicionalnog književnog stvaralaštva. Odbacuje modernističko-matuševski stil i postavlja nove kriterije za pisanje poezije, kao što je uvođenje slobodnog stiha u hrvatsku književnost. Pjesništvo, ljubav, tijelo, smrt, to su glavni motivi kojima je uspio dočarati sve što je osjećao, s čime se slagao, protiv čega se pobunio, čemu je težio. Za života objavio je samo jednu pjesničku zbirku. Preobraženja 1920. Dodatan poticaj da čitam Šimića bila je činjenica da su njegovu pjesničku nadarenost otkrili već u srednjoškolskim danima kao i moju. Njegova poezija me bezbroj puta inspirirala, što dokazuje i to da sam osvojila drugo mjesto na Šimićevim susretima u Bosni i Hercegovini. Čitajući Šimića, ne samo da sam dobila inspiraciju za nove pjesme, nego sam shvatila i da nas uči životu, upozorava na moguće prepreke, potiče na razmišljanje o tome što nas čeka poslije smrti, ali iznosi svoja gledišta. Dotakao se tema koje publiku nerijetko zastrašuju i uistinu pokazao da pjesme mogu tematizirati vrlo teške teme kao što su smrt i bolest. Dakle, moju dušu zbog velike težine stihova te me podsjetile na važnost moje buduće struke, medicine, i na osjećanje i razumijevanje za bolesnike. Čitajući pravi dragulj hrvatske književnosti, upaćete u svijet koji će promijeniti sva vaša gledišta i stavove. Probudite vašu suosjećajnost i svijest da život treba živjeti sada i buniti se protiv svega što nas ne čini sretnim.